32 godine Zadranima nepogrešivo pokazuje koji vjetar puše. Anđeo na zvoniku Zadarske katedrale jedinstvena je meteo postaja na visini od 56 metara. Naše medije u Škovrlju nije bilo teško popeti se i provjeriti koji su vjetrovi danas puhali u Zadru. Neka se ne naljute meteorolozi, ali koji vjetar puše on desetljećima Zadranima govori. Vjerujem ja Vakuli, ali svaki dan ja pogledam našeg Anđela govore. Anđeo od mjedi u krug se vrti ovisno o gibanju zraka koji mu struji među krilima. Ja nikad nisam vidjela ovdje gore Anđeo, svuda ima križavije, ali samo ovdje je Anđeo. Kad je bura, na sjever gleda, a kad jugo zapuše, Ka moru se okrene. maestra ga u profil postavi, a u drugom smjeru istočni vjetrovi. Evo danas je Bonaca, a ne vidim da će se danas puno naraditi. Nepogrešiv je ovo vjetrometar i najviša točka u gradu. Na visini od 56 metara lovi svaki dašak vjetra. Na moru sam svaki dan pogledam uvijek u Anđela jer je na moru presudno koji vjetar puše. Do vrha vode 183 stepenice, no popeti se skroz na vrh do Kipića bila je odlika najvećih gradskih mangupa. Ne jednom, već mnogo puta učinio je to čovjek simbolična nadimka Tica. Ja sam prvi taj koji se popea po grombranu do zdola, gore Anđela, stoj napravija i nazad do 4,5 minute. I nije tu samo da nam najavi jugo ili buru, maestral ili tramuntanu, s visoka kao da štiti grad i od drugih prirodnih sila i neprilika. Čini mi se da svojim krilima kao zakriljao cijeli grad, on ima sigurno ulogu zaštitnika grada. Zvonik je građen u 15. i 19. stoljeću, a potpuno dovršen prije 132 godine. Od tada im jedni Anđeo vrti se kako puše gledajući najviše na dvije strane, sjeveru ili jugu, Velebitu ili Plavom moru. Ne znam koga servisira, ali ja stvarno se ne bi usudio. Ja ne znam ko je toliko hrabar. Jedinstvena je ovo meteo postaja bar na našim prostorima. Anđeo vjetrokaz vidljiv je iz cijeloga grada, imate li oko Sokolovo, pa nitko od Zadrana nije zakinut za informaciju okreće li jugo na buru. Za prognozu koja slijedi evo informacije i na našem Vakuli. Dok smo danas snimali, puhali su sjeverozapadni vjetrovi, a onda je vjetar pao za Bonacalo, pa je Anđeo mogao slobodno odmoriti i krila sklopiti i Vakuli prognozu prepustiti. Vidjet